Kada je išlo prošlo povećanje, kako je bilo rečeno, svim proračunskim korisnicima, da su preskočene srednje škole, je li to istina i kako je to moguće, zašto? Istina je, pa sve je moguće, očito je sve moguće, iako u vladi, odnosno premijer, stalno govori kako on ne može povećati nama drugačije nego ostalima, odnosno da mora svima isto, ali evo nakraju je ispalo da ne mora svima isto, jedino smo mi iz tog stola skinuti, svima je povećana, svim proračunskim korisnicima je povećana plaća 7% osim prosvjeti, dakle kažnjeni smo. Kažnjeni smo zato što govorimo da to nije dovoljno, da je jednostavno obezvrijeđen naš rad, da nas omalovažavaju i to ćemo govoriti i dalje. To je istina. Evo, možete li reći možda zadnji neki pregovori s vladom, o čemu je bilo riječ, je li to i dalje bilo ona ponuda 7+7, jeste li možda bilo na pragu nekog dogovora, neke informacije koje možemo znati? Ja ću uvjetno nazvati te razgovore pregovorima, jer pregovori valjda pretpostavljaju neki pomak u odnosu na prethodni put. Mi smo imali nekih 5-6 sastanaka od drugog mjeseca i konstantno nam se nudi isto. Doduše, vlada je očito imala od početka namjeru tog povećanja 7%, samo što su u početku nudili 4+3, kao takva je bila neka formulacija, na kraju je to pretočeno u 7. Pa je bila opcija 7-7-7 kao kroz 3 godine, pa ajmo reći da se sad vrti 7+7 posljednjih par sastanaka. To ja ne mogu nazvati pregovorima zato što su članovi sindikata srednjih škola svaki put odbili tu ponudu 7+7, znači mi smo to odbili 4-5 puta. I ako će se pregovori nastaviti u tom smjeru, mislim da nema potrebe da jedni drugima kupimo. Evo recite nam, inače kakav je stav članstva, kakav je stav srednjoškolskih profesora i nastavnika, je li podržavaju ovakav potez da se ova ponuda ne prihvati, da se jednostavno traži nešto što je prihvativije, dostojanstvenije vašeg zvanja, tako kažem. Je li to generalno anketno stav prevladavajući? Da, jer sindikat funkcionira na takav način da se poštuje volja većine. Dakle, većina, i to znatna većina članova sindikata izglasala je da ne pristaju na tu ponudu i kažem, to su izglasali više. Tako da stvarno nema smisla više o tom razgovarati. Mi naravno ne očekujemo ministarske plaće, ne očekujemo da će naša plaća se povećati za 100%, niti za 50%, a taman toliko bi možda bilo dostatno za dostojanstven život. Ali recimo jedna poštena ponuda da mi vidimo da makar i na ovakav način, nakon što ih podsjetimo da bi nas trebali više cijeniti, da tu ponudu povećaju za centimetar. To bi opet značilo da čuju. Prosvjedi se tako ispalo da na isti dan se održavaju prosvjedi u Mostaru i ovdje kod nas u Širokom Brijegu. Žalosno je i porazno da izgleda taj nekakav obrazac omalovažavanja zastupljen u svim županijama. Izgleda da su se u vlasti svih županija zabavili nekim drugim, ajmo ih nazvati problemima ili stvarima ili ne znam šta ih već zabavlja, a zanemarili su, kao što ste rekli, stup društva, jer ako u ovoj državi, u ovim županijama koje trenutno imaju taj problem, ako ne shvaćaju da je obrazovanje temelj nekog napretka, onda ja stvarno ne znam kako je se budućnosti može manje. Kako vidite da učinice razumena da se ova situacija ne popravi i kako će ostali utječenje od mlade ljude koji razmišljaju o radu u školi kao prosvjetnom djelatnom?
Drago mi je da to pitate, evo sad sa srednje škole, mogu govoriti za srednje škole, pretpostavljam da je ista situacija i u osnovnim školama, suočavaju s jednim konkretnim problemom, a to je nedostatak specifičnog kadra. Dobila sam informaciju da već 7 godina na sveučilištu u Mostaru nitko nije upisan, dakle nijedna osoba na kolegije biologije i kemije. Srednje škole, a znam da je tako i u osnovnim školama, imaju problem s profesorima fizike i matematike. U školi iz koje ja dolazim mogao je biti problem njemačkog jezika i to se samo svake godine pojavljuje, dakle, novi neki predmet koji ispostavi se da je problem jer nedostaje kadra. S druge strane, evo, naša županija je specifična po tome što smo blizu Hrvatske. Moji đaci, bivši đaci koji su završili fakultete s kojima mogu predavati u školama, rade neke druge poslove ili odlaze raditi u Hrvatsku. I takvih ima jako, jako puno. O tome smo također govorili na pregovorima. Znate kakva je reakcija? To je grozno i kao na tome se ne vide. Jednostavno nije im jasno da mladi čovjek ne može doći raditi za 1300 maraka. Ne može, pogotovo ako planira osnovati obitelj ili ima mladu obitelj. Pa ko može kupiti stan, priuštiti sebi bilo kakvu nekretninu ili nekakav pristojan život, a da ne ovisi o roditeljima? Kako reakciju očekivati? Ne znam, zbilja, mogu li očekivati kakvu reakciju, nadam se da će biti neka reakcija, pozitivna reakcija i da ova prosvjedna šetnja ne završi, da ona ne bude u uvodu u nešto gore. Mi smo prošli 2 generalna štrajka, ne želimo 3. štrajk, evo molim vas stavite velike naslove da ne želimo generalni štrajk, ali ako i dalje budu sluhi i gluhi i slijepi, ne, moguće je da se dogodi i 3. Ljudi su zbilja nezadovoljni, nesretni od to što su došli danas ovdje, valjda zorno pokazuje kako je raspoloženje. Hvala vam što pokazujete da ipak vrijedite više od onoga što, kako oni kažu, što nam daju i što su nam dali i što su nam voljni dati našega novca. Ovo je danas bila jedna situacija u kojoj smo im pokazali da nismo isprepadani, da
ne mogu zaustaviti ovu snagu koja pulsira u srednjim školama, da članovi sindikata srednjih škola nisu potkupljivi, ne mogu pristati na ono što njihovo članstvo ne želi. Naša borba se nastavlja, nadam se da neće trajati još dugo, da će ovo što su vidjeli kako smo izišli na ulicu, da će im biti sasvim dovoljan znak da više ne trebaju raditi na onakav način kako rade i da se ne trebaju nadati onome čemu se nadaju. A nadaju se da ćemo pokleknuti. Hoćemo li pokleknuti? Nećemo! Naravno da ne. Samo se spočitala kako ne proizvodimo. Onda ja volim reći da mi ne proizvodimo šarafe, ali proizvodimo buduće inženjere koji će osmisliti te šarafe. Buduće liječnike, buduće profesore i tako dalje. Naša tvornica je, ja mislim, najvrijednija od svih tvornica u ovoj županiji. Jel se slažete?